Naše večerašnje referendumsko pitanje glasi: sljedeći šef države trebao bi biti ekonomist ili političar? Pa, poštovani gledatelji, izvolite odgovoriti. Gospodine Vidošević, vidimo, ljudi vas podržavaju jednim dijelom, podržava se i predsjednik Mesić. Koliko podrška aktualnog predsjednika može u vašoj, dakle, kampanji biti zapravo pozitivna stvar? Pa prije svega mi je, ja sam rekao puno puta, bio bi prepotentan kad bi rekao da potpora predsjednika Republike ne bi bila nešto što je dobro došlo, jel? Međutim, s druge strane, poštujući upravo predsjednika Republike i činjenicu da je on doista bio predsjednik građanin, predsjednik svih građana Hrvatske, ja bi jednostavno želio da on na taj način okonča svoj mandat i mislim da je to na neki način korektan pristup. Treći hrvatski predsjednik, prema onome što ste do sada izjavljivali, trebao bi biti zapravo jamac gospodarske stabilnosti. Što ste konkretno mislili kad ste to govorili? Hrvatski građani jednostavno moraju živjeti bolje od vlastitog rada. Hrvatski građani se ne smiju jutro buditi sa grčem u želucu jer su minusi na tekućem računu, jer i rastu kamate po kreditima, jer stoje u redovima ovih dana, vidite, da bi kupili udžbenike za školu, dakle jednu banalnu stvar. Dakle, mi imamo u osnovi nedovoljno organizirano društvo. Ljudi su naši kreativni, imaju silni potencijal, ali mi nemamo uređene sustave. I u tuđim sustavima naši ljudi postižu sjajne rezultate, a ovdje je nedovoljno dobro. I uloga predsjednika Republike, kao što je prvi nam zapravo donio zemlju, vodio nas u ratu, drugi nas je iz potpune izolacije doveo do toga da smo danas nestalna članica Vijeća sigurnosti, treći mora Hrvatsku napraviti takvu da ona živi od vlastitog rada i da ne bude ono što mi smo zapravo na pragu toga da se nađu u dužničkom ropstvu, što zapravo nije dobro. Mi imamo sve pretpostavke biti jedna dobro uređena europska zemlja sa vrijednostima najrazvijenijih društava suvremene Europe. Na jasan način odredili ste ciljeve. Isto tako, kad gledamo vašu internet stranicu, moram priznati, i kolege novinari se slažu, da je vjerojatno i najbolja od svih stranica, iz čega sam zaključio da se uglavnom obraćate mladima. Međutim, na koji način mislite ostvariti te ciljeve? Svi u nekakvom demagoškom smislu odrede prioritete, ali mehanizam ostvarenja, to je ono što vas treba pitati. Da, u svakom slučaju. Ne imate zapravo jednu krivu predodžbu i vi znate da se pokušavalo, naročito iz partijskih, jake partijskih struktura, s lijeva i s desna, omalovažiti ulogu predsjednika i govorilo se o predsjedniku fikusu. Što apsolutno nije točno po Ustavu. Hrvatski predsjednik po hrvatskom Ustavu je među predsjednicima s najvećim ovlastima u okviru Europske zajednice naroda. Vrlo konkretno, predsjednik Republike je odgovoran za funkcioniranje vlasti, što znači da je on se može intervenirati u bilo koji segment društva gdje on procjenjuje da je Hrvatska ugrožena. Hrvatska danas nije ugrožena na međunarodnom planu, jer Hrvatska danas ne prima pomoć, nego daje pomoć diljem svijeta, kao što sam rekao, nestalna članica i Vijeća sigurnosti. Gdje je opasnost za Hrvatsku? Opasnost za Hrvatsku je da se ekonomski sustav uruši i da kriminal, korupcija, ono zlo s kojim se danas već borimo, dobro preuzme situaciju u svoje ruke. Jer kad vi ne možete platiti policajca, carinika, činovnika, dakle učitelja, dakle sve one koji su stup jednog društva, ako ih ne možete dobro platiti, oni ulaze, oni postaju nažalost žrtve onoga što nije legalno i što nije dobro u društvu. Dakle, to je načelno kad govorimo o predsjedniku Republike. A kad govorimo o pojedinačnim njegovim funkcijama, ja bih htio interpretirati na način koji mislim da je potreban ovoj zemlji. To je znači diplomatska služba, dakle diplomacija, obavještajni sustav i on je zapovjednik oružanih snaga. Diplomacija, osim nekoliko velikih političkih centara na globalnoj razini i regionalnih centara koji su nama važni, mora biti u funkciji plasmana hrvatske robe i usluge na svjetsko tržište, jer je to kod svih zemalja koje su našeg stupnja razvoja, a pogotovo one koji su razvijeniji. Dakle, to je prvi zadatak. Drugi njegov zadatak je obavještajna zajednica. Obavještajna zajednica mora promovirati hrvatski proizvod i biti podrška o diplomatskoj službi u istom zadatku, jer to rade sve razvijene, uređene zemlje. Se i kao šef gospodarske komore, dakle, vjerojatno su sretali sa problemima. Ne? Dakle, imate obavještajni sustav i gospodarsku diplomaciju kao dva paralelna procesa prema vani, a imate obavještajnu zajednicu prema zemlji. Evo, sad sam bio po Slavoniji. Vi danas imate šverc stoke, imate niz neregularnosti, imate uvoz roba, nekvalitetne robe, sustav kontrole kvalitete nije adekvatan. Dakle, to, i mi imamo represivni aparat, imate policiju, imate inspektorate, e tu mora i kontraobavještajni sustav djelovati. Jer on nagriza prostor, nagriza prostor regularnosti za normalno poslovanje hrvatskog gospodarstva. I treće, ako mi dopustite kratko, oružane snage. Hrvatska je, nažalost, s
se po meni osramotila i meni je danas neugodno kao hrvatskom građaninu da smo među rijetkim zemljama koje je kupovala zrakoplove za gotov novac. Danas se kupuje roba u offsetu. To znači da ako ćete kupiti neko kapitalno dobro, modernizacija oružanih snaga. Tako ili, Amerikanci rade. Tako je, vi zauzvrat ne dajete novac nego vlastitu robu. Danas kad smo dio NATO-a, naši saveznici to rade u NATO i mi to moramo raditi. Dakle, vojska postaje podupiratelj gospodarske aktivnosti i još jedna stvar. Mi imamo hidrografski institut, imamo brodarski institut, imamo Ruđera Boškovića. Znanstveni rad se u suvremenom svijetu najviše i najdirektnije potiče iz obrambenog sektora. Dakle, sad vam ovo sve nabrajam, to su sve prostori djelovanja predsjednika Ali, Republike. Ali gospodine Vidošević, ako nema kupovanja za gotovinu, kao što ste rekli, onda nema mogućnosti ni za korupciju, a ova vlada, što se vidlo iz cijelog niza slučajeva, posebno na čelu sa bivšim premijerom Sanaderom, je voljela loviti u mutnom. Ne želim govoriti o prošlom, jer je premijer Sanader jedna epizoda koja je prošla i želim se okrenuti budućnosti. Predsjednik Republike, između ovoga što sam nabojao kad sam vam rekao da je ustavno odgovoran za funkcioniranje vlasti. Vlast je napadnuta na poziciji kriminala i korupcije. I ako promatrate danas ono što se želi plasirati često prema javnosti, da je sve korumpirano i da je sve u kriminalu. Što je to znači? To je pravi štit za kriminalce, jer onda smo svi jednaki, a mi nismo jednaki. Dakle, moramo pokazati da se u ovoj zemlji može živjeti pošteno od vlastitoga rada i to dobro živjeti od vlastitoga rada. Koliko je aktualnoj vladi odgovaralo možda što se predsjednik Mesić više bavio političkim pitanjima i ulazio u konflikte, na primjer, na nekakvim pitanjima čak i povijesti tako, a manje ekonomskim, iako ne kažem da se nije bavio ekonomskim pitanjima. Ipak vi niste tipičan političar, vi ste više ekonomist i stručnjak za ekonomiju. Koliko će biti nezgodno svakoj vladi ukoliko vi budete izabrani za predsjednika i ukoliko ćete postavljati pitanja koja možda do sad nisu bila postavljena? Ako vlada postavi pred sebe funkcioniranje institucija sustava, dakle nesmiljena borba sa kriminalnom i korupcijom u svakom segmentu, na svakom dijelu države, i ako se okrene da je životni standard građana prioritet i da sve drugo nije bitno, onda će svaka vlada u meni ima veliko puto prijatelja. Naime, ja smatram da predsjednik Republike mora pokrenuti inicijativu da se stvori jedan snažni trokut koji će biti ured predsjednika, vlada i centralna banka na operativno izvođenju ekonomskih politika, a tome se u jednom širem kontekstu mora dodati Hrvatski sabor i pravosudne vlasti. Ako dobijemo tu suradnju tih vlasti, a to predsjednik Republike mora inicirati, zapravo ja očekujem da ću, ako budem u prilici, da ću to među prvim stvarima napraviti, onda se ne mora niko od tih vlasti bojati da će izgubiti svoju ulogu, jer mi svi imamo prostora za djelovanje, imamo svi u krajnjoj liniji i ustavnu obvezu djelovati. Ali kažem vam, dva su pravca. Vrati povjerenje svakog građana da je ova zemlja pravde i poštenja u kojoj se građani štiti, to je vrlo bitno. Dakle, povjerenje u sustav je druga stvar, da sve i zapravo sve što radimo je mora biti u funkciji boljeg života, boljeg standarda građana. Iz toga izlazi i ono što je bitno, što se posljednje vrijeme gubi, a mora se definirati. Šta je to patriotizam u suvremenom smislu riječi? Ja bih htio ono što svaki američki građanin osjeća kada ga pitate na ulici. Zašto volim Ameriku? Volim Ameriku jer je moje dijete, ja i svi oko mene najbolje i najprije će napraviti u toj zemlji. Evo, taj oblik patriotizma je patriotizam 21. stoljeća za Hrvatsku. Vi ste zapravo, za razliku od drugih koji uđu u politiku pa se obogate, vi ste se prvo na neki način stvorili ste jedan dobar, dakle, ekonomski status za sebe i svoju obitelj, da ne kažem, bogat ste čovjek, i sad ste ušli u politiku koja podrazumijeva raznu vrstu konflikata. Da budem onak narodski, da vas pitam, pa šta vam je to trebalo? Jako mi je trebalo. Nešto je uvodno me bilo kazano da je moja rodbina iz Kanade podupirala, pa da sam... Ja nemam rodbinu u Kanadi. Dakle, to je neko krivu informaciju dao vašoj novinarki. Ali ja sam bio kao nečlan Saveza komunista. Na najvišim pozicijama u kompaniji u kojoj sam počeo karijeru, prije nego što je HDZ nastao. Dakle, ja sam ušao u politiku sa svojim imenom. Kad je bio rat, kad je trebalo stvarati Hrvatsku, dakle 89. a 90. prvo pokušaj za demokratizaciju Hrvatske, kad se Europa cijela ponovo strukturirala, ja sam smatrao da je to privilegij moje generacije da sudjelujem u tom projektu. Naravno, nisam očekivao da će biti krvavi rat kakav je bio. Mjesec dana nakon rata, a bio sam ratni ministar u hrvatskim vladama, ja sam se vratio u gospodarstvo. Zašto sad? Pa zato što za 10 ili 15 godina ne bi htio biti onaj mudrac koji iz Muppet Showa, koji iz lože govori ja bi bio tako.
Sad treba pokazati što je koji koliko spreman zadati za ovu zemlju sa samo jednim ciljem. Da hrvatsko društvo bude na razini razvijenih društava suvremene Europe. Podstanarski stan, jugo, 90. krenuli ste tako, barem tako pišu neki mediji, a vidim ne štede vas, kasnije objavljuju za vile. Naročito tome prednjači Europa Press Holding. Ima li tu kakve veze činjenica da Ratko Maček vodi kampanju vašem protukandidatu Hebrangu, a isto tako je u dobrim odnosima s nekim ljudima Europa Press Holdingu. Zbog čega su vas uzeli tako oštro na zub, a mogli su to naći drugim nekim.